Dakle, cijeli paket je vrijedan 1.630.000.000 eura, jer moramo zbrojiti i onaj naš predujam, ili takozvani privremeni dodatak, ako se sjećate, iz lipnja prošle godine, pa moramo pridodati tome i 300.000.000 eura za 5% rasta osnovice, pa 17.000.000 eura za božićnicu, pa 25.000.000 eura za uskrsnicu, pa ukupno ovaj paket sada koji je, ako u njega uračunamo i izdatke i za Hrvatsku vojsku i za sigurnosno obavještajni sustav, to je 920.000.000 eura. Dakle, mi smo napravili povijesnu reformu sustava plaća u državnoj i javnoj službi. Cilj ove reforme je pridonijeti ekonomskom i socijalnom standardu zaposlenika, njih je 244.000. Riječ je o projektu i reformi koja se radila ne jedan dan, ne jedan mjesec, ne jednu godinu, nego više godina. Konzultirani su u pogledu ujednačavanja radnih mjesta u kontekstu složenosti poslova i stručnjaci Svjetske banke, na tome su radili svi resori. Ministar pravosuđa i uprave Malenica koordinira ovaj dio za državne službe, ministar Piletić za javne službe. Pronašli smo fiskalni prostor, vodili kontinuiran, što javno vidljiv dijalog, što diskretan, privilegirani dijalog sa nadležnim sektorskim sindikatima i sa ovom uredbom i njenom izradom, pa i koeficijentima, svi koji se bave ovom temom, bili su itekako upoznati. Naš je stav od početka da kod ovako velikog povećanja plaća, ovako velikog povećanja koeficijenata, najvećeg u povijesti, bez presedana, dakle ovakvog povećanja plaća jednom odlukom bilo koje vlade u zadnjih 35 godina nije bilo. I zbog toga mi niti u jednom trenutku nismo ni vidjeli da postoji bilo kakav zdravi, sadržajni, stvarni argument ili razlog, niti nezadovoljstvo, niti za prosvjede, a kamoli za štrajkove. Prema tome, ovo je nešto što vlada radi svojom jednostranom odlukom, preuzima odgovornost, ali uz konzultacije, uz demokratski dijalog i uvažavanje stavova zaposlenika, državnih i javnih službi i njihovih predstavnika, to su čelnici sindikata.